Osnovna zamjerka općinskim vijećima je ta što većinu odluka donose na prečac, mimo planiranih aktivnosti, a niti prate što se događa s njihovim odlukama. Ne znaju šta se događa sa tom odlukom, provodi ili se ne provodi, u kojoj se mjeri provodi i to je ono što bi trebalo ispraviti u radu općinskih vijeća. Građani uglavnom ne prate rad vijeća, a oni koji bi ih htjeli nemaju pristupa. To je na katu gore skroz pod potkrovlje koje nema šanse da se dođe sa kolicima. U aktivnijim mjesnim zajednicama manjak novca i volje za suradnjom od strane općine nadomještaju aplikacijama na javne pozive viših razina vlasti. Tako se Podbila s ruba izumiranja podigla do turističke destinacije. Sami plaćamo te projekte i evo mi smo došli u jednu situaciju da već polako imamo, ne mogu reći turista, ali imamo grupe ljudi koji već dolaze da vide šta to mi radimo i zaista imaju šta vidjeti. U centru ističu kako i ne žele previše kritizirati općine budući da su razvlaštene i u vrlo teškom položaju. Općine u Federaciji Bosne i Hercegovine dobivaju tek nešto malo preko 8% od ukupno prikupljenih prihoda, dok sljedeća razina vlasti, to je županijska ili kantonalna, dobiva preko 50%. Stoga je zaključeno da se trebaju pokrenuti inicijative za pravednijom raspodjelom prihoda kako bi općine, gradovi mogli odgovoriti svim svojim obvezama onako kako to građani od njih i očekuju.